Veseli Balogov cirkus u izvedbi Max teatra iz Zaprešića stigao u Brdovec. U Brdovcu odigrana predstava Otvoreni brak Darija Foa i Franke Rame. Održan četvrti Masters Hrvatskog Pikado Saveza za sezonu 2023-2024. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Veseli Balogov cirkus u izvedbi Max teatra iz Zaprešića stigao je u Brdovec. Bila je to još jedna predstava u tamošnjoj kinodvorani. Kazališna predstava Veseli Balogov cirkus jedna je od mnogih koja se dogodila u brdovečkoj kinodvorani. Jako smo ponosni što možemo i putovati Hrvatskom, imali smo i prošlo ljeto turneju. I ovo je predstava zapravo o raznim zanimanjima, ispričana kroz poeziju Zvonimira Baloga. I djeca fenomenalno reagiraju, meni je osobno gušt pravi igrati ovu predstavu. I ne samo da je o zanimanjima, nego je zapravo i o životu i odrastanju, o raznim interesima koji bi se mogli pobuditi još od malih nogu prema životu i što bi htio biti kad odraste. Sretni smo da smo otvorili ciklus predstava za djecu koji će se odigravati ovdje u kinodvorani općine Brdovec nedjeljom u 10 sati, vjerojatno svaku drugu nedjelju. Vjerujem da će publika prepoznati da ovdje imaju sjajan sadržaj za djecu. Mi smo evo uživali igrati, bilo je lijepo. A ostalo je na publici, da kaže. Kulturno stvaralaštvo na području općine Brdovec u zamahu je. Moram reći da sam ugodno iznenađen. Definitivno dobar potez. Bravo, čestitam. Mislim da je to nedostajalo općini Brdovec, odnosno mještanima. Mogu reći da sam se opet vratila u neke najljepše dane mog života dok je kino Brdovec funkcioniralo i radilo punom snagom i presretna sam da smo evo konačno postali općina koja je stvarno po mjeri čovjeka i koja stvarno zadovoljava većinu naših potreba, jer ići u kazalište u Zagreb je jedna mala avantura, a ići u kazalište u Brdovec je jedan prekrasan doživljaj i prekrasan izlazak za svaku obitelj. Od srca preporučam mještanima naše općine, a i ostalih općina kojima to nije daleko, da dođu, da vide što ima novo na kulturnoj sceni, da dođu sa svojom djecom jer je današnja predstava bila prekrasna i da podupru jedno ovako događanje na području naše općine. Djeca su u kinu Brdovec ugošćena i poslužena u uređenoj dvorani. Osim naših kinoprojekcija, osim predstava za odrasle, za mlade, sad smo počeli i sa predstavama za nešto mlađu publiku. Ovoga puta to je bio Veseli Balogov cirkus. Dobar pokazatelj, jako puno djece je posjetilo i ovu jutrošnju predstavu ovdje u kinu Brdovec s nedjeljom, što je sigurno poticaj i za nastavak ovakvog programa za mlade, tako da ćemo sigurno ne stati na samo ovoj predstavi, nego ćemo proširiti još naš asortiman kad su u pitanju djeca i dječje priredbe. U Brdovečkoj kinodvorani filmske su projekcije od sada od ponedjeljka do nedjelje. Kino Brdovec proširilo je naime svoju ponudu s obzirom na sve više upita. Otvoreni brak Darija Foa i Franke Rame u prijevodu i režiji Đure Rojića te u izvedbi Matije Prskalo i Slavka Jurage iz Gala teatra kazališna je predstava odigrana u Brdovcu. Govori o tome koliko smo slobode u braku spremni uzeti, a koliko dati. U Brdovcu je odigrana predstava Otvoreni brak. Moram priznati, oduševljena sam. Kao i moj kolega Slavko Juraga, prvi put gostujemo u kinodvorani Brdovec. Moram priznati da je prekrasna atmosfera, ljudi su fantastično reagirali. Zahvalna sam našoj večerašnjoj publici što su ispunili dupkom ovu predivnu dvoranu i nadam se da je ovo za njih bio jednako gušti veselje kao i za nas. Ova izvedba je bila jedna, ja bih rekla, prava kemija. Mi smo se osjećali savršeno, baš je bilo onako inspirativno. Osjeti se da su se ljudi predali predstavi, uživali i onda smo i mi još više uživali s njima, igrajući za njih i igrajući se s njima. Ne, bar se pokušaj ponašati
razumna osoba. U ovom komadu za otvoreni brak zalaže se suprug, ali je pitanje koliko je zaista iskren u tome i je li ikad bio spreman na njezinu nevjeru. Ne postoji pravila, ne možemo ništa definirati. Ovdje smo ostavili ovaj pitanje otvoreno, tako da je to vrlo individualno, ali nije zgodno, nije zgorega doći pogledati i nasmijati se malo dogodovštinama, evo recimo konkretno ovog bračnog para, to jest nas. Ova predstava ima jedan svoj lijepi život, igramo u dobrom ritmu već više od godinu dana. Slavko Juraga prvak je drame u Zagrebačkom Hrvatskom narodnom kazalištu, a Matija Prskalo umjetnička voditeljica Gala teatra. Gala teatar postoji već 7 godina. U produkciji imamo i jednu također monokomediju Daria Foa. Inače, Otvoreni brak je napisao talijanski nobelovac Dario Fo, kojeg ja nekako posebno preferiram. I evo, u Gala teatru je već ova predstava, druga produkcija Gala teatra sa tekstom Daria Foa. Dvoje glumaca zajedno je imalo priliku igrati više puta, a ovo im je treći filmski, odnosno kazališni brak. Ja moram biti ovdje i mahati redom da te vidim. Proteklog vikenda u Brdovcu je održan posljednji i 4. Masters Hrvatskog Pikado Saveza za sezonu 2023-2024. U subotu su se igrale discipline 501 i parovi, dok se u nedjelju igrala disciplina kriket. Pikado klub Skitnice u Brdovcu je i 2. godinu za redom organizirao odličan Masters, a odaziv igrača i igračica iz svih krajeva Hrvatske opet je bio vrhunski, te se okupilo njih 265. Stvarno, ove godine ne samo ovaj turnir, nego je već prvi turnir u Solinu, pa turnir u Primoštenu, pa u Varaždinu. Evo, ovo je sada jedan vrhunac, mislim da je danas i jedan od najposjećenijih turnira. Stvarno, ove godine imamo jedan izuzetno dobar odaziv i stvarno ovo veseli mene kao predsjednika, vjerujem i kompletno Hrvatski Pikado Savez, da će nastaviti ovom uzlaznom putanjom u idućim sezonom. Drago mi je da ovaj 4. Master u Brdovcu i 2. godinu za redom ima jako veliki broj igrača, kao što se vidi, evo, muške, ženske ekipe, i vjerujem da će im biti lijepo u Brdovcu. Osim tog sportskog natjecanja, baš sam im rekao da pogledaju naš malo kraj, ljepotu prirode, evo i u blizini znamenitosti koje mogu, evo, naučiti nešto novo u Hrvatskoj. Hrvatska se u elektronskom pikadu dosad i u muškoj i ženskoj konkurenciji svojim rezultatima pokazala kao najuspješnija nacija na svijetu, što se ne ističe dovoljno u medijima. Na vrlo visoki nivo. Stvarno mi je žao što medijski nismo popraćene, što se sve neke stvari ulažu u nogomet i tako neke, kao vam reći, ponavnike važnije sportove, ali činjenica da smo mi europske prvakinje 2019. u Italiji, više struke i muška reprezentacija pogotovo, je stvarno tragično i žalosno da nas niko, vam reći, više manje ne prati u Hrvatskoj, nažalost, ali postajemo sve popularniji sport. Najveći promotor ovog sporta u Hrvatskoj je višestruki europski i svjetski prvak u elektronskom pikadu Boris Krčmar. Posljednjih godina više se posvetio klasičnom pikadu, te je na mega popularnom svjetskom prvenstvu u Londonu prije nekoliko mjeseci ostvario svoj najbolji rezultat do sad. Drago mi je da smo danas opet ovdje, ovdje drugi put da smo u Brdovcu, stvarno je atmosfera odlična, prostor je odličan, uvjeti za igru su odlični i ima jako dobar odaziv igrača, to mi je drago. A što se tiče svjetskoga, da, bilo je dobro i stvarno moram reći da nakon svjetskog imao sam puno ovoga upita i od strane medija, što mi je drago, jer ajmo reći ti mali sportovi su malo zakinuti kod nas. Nakon ovog svjetskog stvarno se to pokrenula, ajmo reći, jedna lavina i drago mi je da se malo i mi reklamiramo. Pod navodnicima mali sportovi. Domaći klub imao je razloga za sreću jer je njihov član Karlo Barunčić na kraju osvojio Masters u juniorskoj kategoriji u disciplini 501. Na Mastersu je objavljeno i da će Karlo ove, kao i prošle godine, biti član juniorske reprezentacije. Prošle godine sam bio u Španjolskoj na reprezentaciji. Bio sam i na prvenstvu Hrvatske i mislim da je to bilo čak i dobro, sve sam to super odradio,
ali može se i bolje. I ove godine čeka me prvenstvo Hrvatske u petom mjesecu, a za sad sve sam dobro odradio ove masterse i sve su sad. Za kraj treba istaknuti odlične rezultate igrača i igračica iz Zaprešićkog kraja u seniorskoj konkurenciji. Neven Rešetar je u disciplini 501 zauzeo drugo mjesto u Brdovcu, a Marina Letica prvo, čime je odnijela i ukupnu pobjedu na Mastersu. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje djelomično sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se između 2 i 4 stupnja, a najviša dnevna od 13 do 14 stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!